Evo nas, tu smo, stigli smo, sada ću vam pokazati ovaj naš planinarski dom, Ličekova hiža. Znači, testiramo evo ga novu kameru, pa da vidite, kao što sam vam obećao. Evo ovdje dolje se s glavne ceste siđe i po ovom putu i može se prek do planinarskog doma, ali mi smo se ovdje parkirali, evo ga. Tako. Evo, to bi znači bilo to. Imamo novu opremu, nova kamera, novi ručni stabilizator i nove Adidas T-Rex tenisice smo stavili. Evo, sad ćete vidjeti. Vidite. Testiramo i nove tenisice. Evo ga. Aha, malo još s gimbalom moramo učiti. I ovim gore putem sad idemo, krećemo. Pa vidimo se kod prve zanimljivosti, a to je planinarski dom. Jer ovdje sve je ravno po putu i onda dolazimo do planinarskog doma, pa ćemo dalje do sljedećih lokaliteta. Evo ga, to je bilo to, pa vidimo se. Stigli smo do planinarskog doma Ličekova hiža. Evo ga, vidite, ovo je okoliš. I sad idemo, tu imate... Idemo do doma. Tu imate, vidite, igralište za djecu, tabla za košarku. Evo, sve je tu. Ovud gore ćemo dalje ići do vrha. Tu za 1. maj i za te blagdane vam se roštilja. Ovdje i u šumi, gdje su ove narandžaste oznake, vidite tu unutra. Ljudi roštiljaju i tako. Do doma naravno možete automobilom, ovim putem kojim smo mi stigli pješke. Evo ga. Vidite kupice. Za vikend se može jesti, popit nešto i tako. Za vikend je dom otvoren. To vam je znači pokojec. Evo ga, za djecu, vrtuljci, klackalice, sve je tu. Znači, nova kamera, nadam se da ćete biti zadovoljni sa snimkama. Komentirajte dolje ispod, jesu li snimke bolje nego inače i tako. Evo vidite, Ličekova hiža, HPD Milengrad Budinšćina, to je moj planinarsko društvo, a ovo je naša planinarski dom Ličekova hiža. Ovdje tamo desno gdje nećemo ići, evo tu gore, se nalazi ovaj vrh Ham, 678 metara, ali on vam je u šumi i dosta veliki uspon do njega, tako da nije toliko vrijedan zbog pogleda i to kao ovaj vrh gdje ćemo ići na onu tamu stranu. Evo vidite, Ličekova hiža, 434 metra. Obavještajna točka. Evo. 24.11. Vidite. Evo, to vam je pokojec. Za vikende tu vam je jako puno izletnika, dobro sad po zimi baš i ne, ali po ljetu. Svi stignu iz Novog Marofa, iz Varaždina i okolice ovdje. Svi dolaze na druženje. Evo ga, da vidite malo oko planinarskog doma. Da vidimo kako to naša kamera snima. Drva. Vidite, tu je izvor vode, to je česma, kako bi se već rekao. Vidite, može se i piti, ne znam sad po zimi da li je otvoren, ne, sad su zatvorili, ali inače je otvoreno, može se piti. Evo, molimo, štedite vodu. A tu se pripremaju sva jela koja se u domu mogu jesti. Thank you.
Ili većina. Pa sad nastavljamo dalje prema vrhu. S vrha se može vidjeti Varaždin. To ću vam pokazati. I može se vidjeti prije, nešto prije vrha je predivan pogled na Sljeme, na Medvednicu i Zagreb. I pa gotovo cijelo Zagorje, nadam se da će biti dobro. Ne znam kako je vrijeme. Zima je, ali sunčan je dan čak. Najtopliji dan valjda u prosincu. 17 stupnjeva vani usred zime. Par dana prije Božića. I onda još kažu ljudi, nema, ovi neki skeptici, nema globalnog zatopljenja. Pa kad je bilo za Božić 17 stupnjeva ovdje u sjevernoj Hrvatskoj? Nikad. To je, očito se vidi da je zatopljenje. Evo, sad idemo ovim tu putem do tog pogleda na Sljeme i do prvog vrha s kojeg se vidi Varaždin. I onda ćemo se spuštati iznad stijena penjačkih, iznad Bugarske, iznad Podruta. I povratak preko jedne livade, vidjet ćete natrag. To nam je plan. Evo, kamera, komentirajte dolje ispod kakvi su snimci, jesu li bolji nego inače, jeste li zadovoljni i tako. Evo, pa idemo dalje. Na putu do vrha vidimo odašiljač na Ivanščici, vidite ono je vrh gore, a ovaj tu blizu vrh, evo ovo, to vam je Ham. To vam je, nisam 100% siguran, ali mislim da vam je to Ham. Ham vrh, Ham pokojec, znači. Tu bi došli da smo onim putem pokraj planinarskog doma išli ravno gore gdje sam vam pokazao. Onda bi došli na taj vrh, ali gore s vrha se ništa ne vidi. Evo. Sad dalje ovdje nastavljamo prema ovom drugom vrhu i uskoro ćemo doći do sela naselja Pokojec. Pa ćete vidjeti kuće. Sad ćemo testirati zvuk na vjetru. Evo ovdje je naselje Pokojec i nadam se da se nešto čuje jer puše poprilično jak vjetar. Vidite, to vam je naselje. A ovdje gore iznad lijevo je vrh na koji idemo. Idemo ovim ravnom putem. Ovdje dolje se može do sela Gotalovec, Pece i tako ta sela na južnu stranu ispod Pokojca. Puše jak vjetar, evo ovo je pogled za koji sam vam pričao. Znači odmah ovdje nakon naselja još nekih 50 metara i onda idemo lijevo u šumu, u brdo se penjimo. Evo tamo u daljini možda vidite malo Medvednicu i Sljeme. I ovo sve ispod i na desnu stranu, pa čak malo i na lijevu. Evo ovdje ravno je naselje iz kojeg sam ja odmah nakon ovog brda ispred nas i onda je naselje dolje gdje su oci. Vidite. Znači to, ovo vam je pogled na istok, prema Koprivničko-Križevačkoj i Varaždinskoj županiji malo. A ovdje znači negdje počne Zagorje, Krapinsko-Zagorska županija. Tamo u daljini Medvednica i Sljeme, možda se malo vidi i toren, ne znam kakva kvaliteta. I ovo ispred vas je sve Zagorje, sve Krapinsko-Zagorska županija. A ovdje na desnu stranu, na zapad, se vidi Ivanščica i to je Ivanščica. Još ćemo testirati vjetar, puše jako. Vidite i Cezara, Cezar uživa. U prirodi, u šeru. Nadam se da vam je panorama lijepa. Ovo je znači odmah tu kod mene. Najljepši vodni pogled, najbliži od mene. Tu sam ja iz tog naselja. Evo ga. Vidite lijepo Zagorje. Evo.
sad nastavljamo ovim tu putem, ovdje u šumu. I tamo gore se nalazi vrh kojega mi u biti želimo posjetiti. I tamo će biti pogled na sjever, znači iznad te šume, gore prema Varaždinu. To nam je sljedeći cilj. Vrh! Tu smo na vrhu. Evo ga, to vam je jedna mala čistina, očišćeno je, prije nije bilo. Šuma je malo očišćena i tako. I ovdje vidimo pogled na sjevernu stranu, na Varaždin. Evo ga. Ovdje tamo desno vam je iznad Mađareva veliki Lubenjak vrh, jedan iz hrvatske obilaznice. A ovdje ovako malo lijevo vam je Čevo, također jedan, evo ovdje, jedan od vrhova hrvatske planinarske obilaznice. Možete vidjeti u playlisti svi hrvatski vrhovi, već smo obišli te vrhove tu. Evo, a ovo lijevo od tog vrha, nadam se da se nešto vidi, vam je Varaždin. Evo, to je pogled, znači, iznad planinarskog doma Lujčekova hiža na Pokojcu. Ako idete dalje do vrha, to vam je pogled na Varaždin. Evo ga. To su, znači, istočni obronci planine Ivanščice, koja je ovdje lijevo gore. Možda se vidi malo kroz šumu, tu unutra je vrh Ivanščice. Evo ga. Tako, i sad ćemo se ovdje desno spustiti do penjačkih stijena. Mi ćemo doći iznad njih, iznad naselja Podrute, točnije selo Bugarska. Ovdje tamo. Pa ćete vidjeti još od tamo pogled i onda se vraćamo. Ne baš ovim putem koje smo stigli, nego jednim malo drugim pokraj jedne predivne livade. Evo, još da vidite malo Varaždin i to je to. Sad smo iznad onih stijena za penjače. Znači, ovdje vam se dolaze ljudi iz raznih krajeva Hrvatske, a i svijeta penjat na ove stijene iznad Podruta i iznad... Ovdje tu je selo Bugarska. Evo, sad ćete sve vidjeti. Malo da spustimo pogled. Evo, Cezar već uživa. Vidite, tu vam je hrvatski grb. I dolje provalija. Evo, to je selo Bugarska. Naselje. Tamo u daljini, ovo bijelo što vidite, to vam je Ljubeščica pokraj Novog Marofa, kamenolom. A ovo zeleno, ova zgrada, to vam je tvornica u Podrutama, znači to vam je selo Podrute. Tu sad ne znam točno, ali mislim da negdje ovdje, ili ovdje, kod Kamene Gorice, znači. A tu negdje, ili na ovom desnom ili na ovom lijevom, mislim da na ovom lijevom brdu vam je pao onaj helikopter od promatrača, tu vam dolaze iz UNHCR-a ili UN-a, nešto tako. Talijani, oni koji su poginuli za vrijeme Domovinskog rata. Znači, vidite, negdje na ovom, točno u sredini, brdu. A lijevo se vidi, malo ovo bijelo se vidi, Grebengrad. Utvrda ispod velikog Lubenjaka. Znači, onda gore lijevo od utvrde je veliki Lubenjak. Evo ga. To, a mi smo sad, sada vam još pokažem te stijene. Evo ga, malo gimbal isprobavam. Vidite gdje smo. Mi smo vam ovako gore na tim velikim stijenama. Tu dolaze penjači. Ovo još umjesto gore, ja spustim kameru dolje. Da, naučit ćemo. Vidite, Cezar je na rubu, on je isto alpinist. Hopala.
Tu vam je ona. Vidite još stijena. A ovdje, da smo dolje ispod, kod ovog sela, onda bi vidjeli, to vam je pa jedna kao špica koja strši van. Van, možda u povratku vam i snimim. Vidite, dolje je provalio. Ta špica strši iznad, ispod nje nema ništa. Znači mi smo sad iznad toga. A još ima puno stijena. Točno iza ovog vidite taj mali obronak. Ovaj rub kut ide šuma i točno iza njega vam je još jedna velika stijena također. A, tu vam je. To su vam te penjačke stijene. S tim da mislim da su zatvorene zbog odrona kamenja i tako. Vidite Cezar kako riskira. Cezar, kam ideš? Evo, pa bude mi pao. Evo ga. Znači, to su vam te stijene iznad Bugarske i iznad Podruta. Evo, malo testiramo kameru. I to je to. Pa sad nadalje nastavljamo, još imamo jednu zanimljivost koju želimo posjetiti. Jedan propanak ravni i to je to. I onda se vraćamo. Evo ovdje zastava se srušila. Tu na vrhu je bila zastava inače. Evo ga. I tu se vraćamo. Evo ovo vam je pogled ispod stijena o kojem sam vam pričao dok smo bili gori. Vidite, to su sve ove stijene koje sam vam rekao da su iza ove male šume, da ne vidimo. Znači iznad njih mi smo bili na onom gore vrhu i onda smo se spuštali iznad njih do ovog tamo kao zuba, ako vidite. Baš sunce iznad njega zalazi. Znači do tog zuba smo se spustili i onda s njega sam vam pokazivao snimke. Evo, a ovo vam je kako stijena izgleda ispod, ispodnože. Evo ga. Nadam se da se dobro vidi. Dođi, dođi! Cezar! Gledaj! Hajde, igraj! Hajde, trči, trči! Idemo, idemo, idemo! Trči, dođi! Idemo. Cezar, dođi. Cezar!
sada prolazimo kroz tunel. Nema, budući da je lišće otpalo i zima je, pa nema raslinja, ali u ljeto i u proljeće kad vam se to tu sve razeleni, onda vam je ovo kao da kroz tunel obrasao zelenje. Hodate, znači hodate kao kroz tunel od raslinja i od zelenila. I kroz njega vam se onako probijaju zrake sunce, tako da predivno tu, tu je jedan od najljepših dijelova za hodanje ovim putem. I ovo je posljednja livada o kojoj sam vam pričao. Vidite, tu je predivan pogled. Ja po ljeti znam kad je tu sve okupano suncem, onda dođem ovdje pa tu i kad mi se ne da gore do vrha ići, onda dođem tu i lijepo uživam u ovom pogledu na Sljeme, cijelo Hrvatsko zagorje. Dobro, sad nema baš sunca i maglovito je, ali inače bi ovdje bio predivan pogled. Ovo je ta livada, ovdje tamo živi još jedino jedna stara baka, negdje između 80 i 90 godina ima, ne znam. A ovdje gore, ovdje gore smo bili na onom vrhu s kojeg se vidi Varaždin, a negdje, pa otprilike ovdje tamo, su vam one penjačke stijene. I ovdje vidimo dalje, Lovačka čeka, pogled prema Koprivničkom križu. I na kraju opet pogled prema Sljemenu i prema Koprivnici. Evo sad malo uživajte u tom pogledu. Po ljetu ću vam snimiti kad bude predivan pogled tam prek se vidi. Planine u Sloveniji, prema Žumberku i još dalje. Ovdje desno je Ivanščica. I Cezar, vidite, on istražuje. Cezar! Kako je? Većinom u kući. Ovdje vam ja dođem, lijepo sjednem po ljetu i ovdje uživam u prekrasnom pogledu. Nije niti loše vrijeme za zimu. Božić će od nas skoro 20 stupnjeva. 17 stupnjeva i sunce. I onda kažu nema globalnog zatopljenja. Mi jednostavno postajemo neka tropska klima. Zime su mediteranske ovdje na sjeveru. Skoro kao na Jadranu. A ljeta su neka tropska, vruća i kišovita. Znači vjerojatno dolje u Africi, u Sredozemno more, puno je toplije nego inače, pa se puno više vlage kondenzira u atmosferi i ovdje nam po ljeti donosi puno, puno kiše. Onda imamo vruće kišovito vrijeme. A zime, budući da sjever gore, Antarktika, se ne ohladi dovoljno, jer nema više onih zima kao prije, to vam je globalno zatopljenje. Zbog toga su nam zime toplije, jer ona arktička fronta ne dolazi do nas. A i koliko i dođe, to će vam biti jako mjesec već. Znači, ono zadnji dio. Prije proljeća. I onda imate skeptika, baš sam gledao neki dan. Mislim da se zove Krešimir Mišak na onom podcastu. Kaže, on je negdje pročitao da se novi ovi ledenjaci stvaraju. Zbog toga nema globalno zatopljenje. U biti zahlađenje. Pa mislim, zar treba gledati Antarktiku i čitati vijesti? Pa vidiš ovdje kod nas za Božić 20 stupnjeva. Ako ti to nije očit pokazatelj zatopljenja. I vidiš kišno ljeto, znači dolazi puno vlaga.
onda kaj ti više treba. Prije je bio metar i pol snijeg, ja se sjećam. Ideš u školu, minus 23 u ovo vrijeme. Bojim se izaći zvlaka. Smrzneš se totalno. A sad imamo 20 stupnjeva. I nema zatopljenja. Ali eto, to su vam ljudi. I sad se još vratimo do planinarskog doma. Ovim tu putem. Pokraj bake. Ne idemo gore više. Napravili smo u biti tu jedan kao krug. Tu se ovako gore ovuti, ovdje dolje i stigli smo ovdje. I ovdje imamo pogled. I tu dalje se uključujemo na put prema planinarskom domu Lučekova hiža. U povratku opet prolazimo, evo opet pokraj planinarskog doma, Lučekova hiža. Tamo pokraj doma ravno se ide do vrha Ham Pokojec, ali tamo ne idemo. Tu vidite dječje igralište. Inače opet pokraj planinarskog doma, vraćamo se ovdje dolje do automobila. Vratili smo se natrag na početak i sad nekoliko komentara. Prvo da krenemo od obuće. Tenisice nisu premočile, tople su. Jedino čini mi se da su malo tvrđe nego one prethodne Terex. Znači, nemaju onaj središnji jedan bijeli dio koji je amortizirao dosta udarce. Da, tako da, malo drugči način proizvodnje izgleda. Ali inače, suhe su, vodu nepropusne, jedino malo je toplo, možda previše u njima, ali to je super, kaj, to nije problem. I to ovisi i o čarapama, ne samo o tenisicu. Gimbal ovaj za snimanje nisam imao nikakvih problema, malo još se trebam priviknuti gore dolje, ovo i tako, promašimo smjer. Ali inače, evo da me vidite, inače sve u redu, super stabilizira. Kakva je kvaliteta snimke vi ste vidjeli, ja ću tek vidjeti dok stignem doma, dok stavim na računalo, kakva je kamera. Jedino sam primijetio, stalno mi se isključuje jedna opcija Divorp, to vam je, uglovi su malo zaobljeni, znači malo iskrivljeni, i onda imate Divorp opciju, kad se stavi na on, onda su kao ravni rubovi. I to kad počnem snimati, velim start recording, to je naredba, i onda se automatski isključi taj Divorp i imam iskrivljene rubove, ne znam zašto se to događa, moram malo proučiti. Inače je super, nemam problema, pa ćemo vidjeti kvalitetu snimke. Evo, to bi bilo to, vidjeli ste, tamo je asfaltirana cesta, od tamo se kreće. Vidjeli ste kvalitetu, vidjeli ste moj naš domaći planinarski dom, Lučekova hiža, od HPD Milengrad Budinšćina, evo, i to bi bilo to. Pa vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!